Radnici Kreativaca nisu samo pričarojena iz mašte, bili su to prvi dani rujna 2015, u medijima vijesti prenio se dirljiv prizor, maleno tijelo dječaka obučeno u plave kratke hlače i crvenu košulju vode Sredozemnog mora, to je bio mali Aylan Kurdi, koji se brodolomio s roditeljima kad su izbjegli nasilje iz svojih krajeva, i našavši mališana nažalost smrt utapanjem, pomiješao sam malu Aylanovu nesreću s tisućama nesretnih duša s mojom vječnom šetajući ovim krajevima, budući da sam, dok sam bio mlad, naučio šta znači uživati, smijati se patiti i plakati, imao sam radosti i olakšanja, vidio sam i uživanje nekolicine i patnje više od pola svijeta, što više, vidio sam patnje mnogih tisuća i uživam u nekolicini. Gledajući u nebo postavljao sam mnoga pitanja, ali nikad nisam našao odgovor, preuzimajući vlastitu inicijativu da namjeravam svjedočiti početku apokalipse, namjeravam pridonijeti tome događaju. S malo znanja o vjerskim događajima povukao sam likove koji su obilježili prekretnice u biblijskoj povijesti, postavio sam ih na svoj način da spasim svijet u kojem živimo, svijet zvan Zemlja, koji čovjek po imenu Petar želi nazvati raj, čovjek po imenu Peter ima priliku u svom životu, u svojoj bespomoćnosti pred toliko zlostavljanja, pokušava posredovati sa tvorcem, on također postavlja mnoga pitanja ovom, ovo samo uspijeva odgovoriti, pa činite stvari. Nitko mi ne može zamjeriti, a nesmrtni se usujem se oglušiti, takav bi bio jen jegov dizajn, pa ih je učinio je tako će to biti zauvijek, jer to jen jegov zakon, odgovori Petar, Petar se ne slaže, griješiš, činí se da mrziš svoje podanike, týraš dobrou dušu da pati pružaš zadovolistvo perverzníma, tvoji věrnici gube věru u tebe, oni gube věru u stvoritelia, činí se da to nie je bytno za stvara oca, koji samo inzistira na kažnjavaniu onoga, koji se usudí osporiti njegovu volju. Člověk po imenu Peter, ignorirajući zachtiev stvoritelia, bací se na zemliu, nosi sa sobom zadatak, odričuči gazla, Petar neče byti sam, s ním če iči u bezkraj anela, jer tvorac nemože izbieči njegovu odluku pokryva ich svojom milošču. Traži da nečine istú grešku palich anela, traži da uči da voli bližnjega, to nie je Petrova namiera, on če byti stroži u svojoj želji da zemliu učini. Raj, kniga je dostupna u knižari Amazon.